Najnovije vijesti iz svijeta kriptovaluta ima dosta tema. Za početak se samo želim zahvaliti svima vama koji ste naručili ovih dana knjigu kripto istraga ljudi. Ne znam što da vam kažem. Jedna velika zahvala od mene i baš zbog toga odmah ćemo video početi na način da ćemo izvući odmah jednoga dobitnika odmah da se prebacimo na nagradnu igru prije kripto vijesti. Mi smo ovdje na kanalu kripto teme. Ako još niste pretplatite se, baš me zanima ko će prije do 100.000, tisuća ja do 100 tisuća ili Bitcoin do cijene od 100.000. Međutim, mi ćemo ovdje odabrati video, sada jedan izvućemo dobitnika, nekome ćemo dati hardware, hardver wallet, ovaj ovdje video kripto istraga, ovaj, ne znam da li ste gledali, ima komentara, komentara ima masu, masu komentara, ovdje ćemo na comment pickeru, ćemo izvući dobitnika, naravno da bude sve legalno, da bude sve legi, da bude sve pošteno, da ne kažu opet ovi Karamarko namještaj nagradne igre. Ovdje ćemo staviti ovaj filter da ovaj, ima ljudi koji stave po 50 komentara pa im se sve obriše, tako da nema potrebe, dovoljno vam je staviti jedan komentar kad ovako komentirate. 9 plus, 9 plus 8 je 17, 9 plus 8 17, stavimo izvući komentara da ih on tu prvo filtrira, nakon što on odradi taj dio mi se bacamo na ovo ovdje uh, sad ćemo već po najvici već ćemo to ovaj malo povećati i idemo da vidimo ko je sretnik, ko će osvojiti ovaj super uh, hardware novčanik, znači Tangem Wallet. Uh, ako, ako još nemate, nevjerojatna stvar, kriptovalute nisu na kartici, nisu na aplikaciji, sve je na bloku. Novčanik za manje od 40 dolara ako koristite kripto teme, kod sve vam je u opisu dolje, stiže za par dana bilo gdje u svijetu na vašu adresu. A da vidimo kome će stići potpuno besplatno kao poklon, start, ajmo vrti, da vidimo. Rajko, Rajko je napisao u komentar kriptovalute, ja ću se Rajku obratiti e, tamo u komentaru, komentirajte uvijek videa kad gledate, nikad ne znate koga će zakačit neka dobra nagrada, sada je to kripto novčanik, biti će i 50 dolara, biti će razno raznih nagrada, tako da nećemo gubiti puno vremena, već smo puno, vesmo puno i, i izgubili, idemo mi odmah na... Na prvu temu bit će ih dosta. Od 18. do 20. Ovoga, u Majamiju je velika Bitcoin konferencija, znate. I najveća bitcoin konferencija u svijetu, meni je ovo jako zanimljivo kad pratimo cijelu ovu priču malo šire, a ne onako samo. Bitcoin cijena da li je narasla, bitcoin cijela cijena, da li je pala i, i praćenje cijena po, po cijele dane. To smo kao početnici odavno preboljali. Mnogi početnici sada i dalje je. Sve, sve vrte oko cijene. Međutim, ovakve konferencije, veliki govornici, jake ličnosti iz kripto svijeta, velike objave, jake objave, velike najave, svašta se može događati i kad su ovakve konferencije, uvijek treba pratiti što se događa, ko je držao govore, da li postoje neki breaking news, ko je što najavio, tako da svakako, eto, skrećem pozornost, velika, velika Bitcoin konferencija, a mi ovdje na kanalu nismo dugo spominjali FTX, nismo dugo spominjali Sam Bankmana, pa eto dvije vijesti vezane za, za FTX. Prva je da je Sam Bankman tražio od FTX-a da podmiruju sve njegove mjesečne redovne troškove, znači VTF, ali čovjek stvarno je to tražio od njih. Međutim, druga vijest, po meni je puno zanimljivija vijest, a to je uh, adresa, znači, Uh, koja je napravljena nakon pada FTX adresa sa koje, na koje je FTX držao sredstva i tako dalje i oni upravljaju dalje sa tom adresom, uh, ovih nekoliko zadnjih dana prebačeno je 100 milijuna dolara u stablecoinima na menjačnice i to čak na Binance, Coinbase i Kraken. Što će FTX raditi? Zašto je to prebacio na mjenjašnjice? Da li će kupovati nešto? Da li će investirati nešto? Da li se i dalje kockaju sa sredstvima? Što rade? Niko živ ne zna, činjenica je preko 100 milijuna dolara u stablecoinima je prebačeno. Jedna jako zanimljiva stvar, imamo novo zanimanje ljudi. Da li ste znali da se pojavio kriptoterapist, kriptoterapeut? Ne znam da li sam to spominjao, možda prošli tijan na kanalu ili nisam previše vijesti, ne bi se volio ponavljati, međutim, ovo je jako zanimljivo, znači više ne idete psihologu, više ne idete psihijatru, nema ja pojma gdje. Kad imate problema u kriptu, kad vam je nešto krenulo loše, nazovete svoga kriptoterapeuta, dobar dan, kriptoterapeut Pero, dođite i vi odete kod tog kriptoterapeuta Pere, Pero sjedne preko puta u onu fotelju, zapali cigaretu, uzme, onaj, uzme papir i olovku i zapisiva vaše probleme i vi mu pričate kako ste ovaj, na 1-2 dolara kad je Luna pala, kako ste digli kredit, prodali kuću, kupili sve u Lunu misleći da će otići na puta deset sa one najniže cijene. Međutim, sutra kad ste se probudili, shvatili da nemate za kuću, nego idete živiti u šator. Tako i to. Vidjet ćemo kako će karijera se razvijati kriptoterapeutima i hoće li pero opstati, a mi idemo na Bitcoin. Idemo malo i na neke druge teme. Meni je ovo zanimljiv, zanimljiva stvar i ovo želim podijeliti. Ovo želim podijeliti sa vama, jako dobro izgleda, bilo bi šteta da ne vidite. Bilo bi šteta da ne vidite kako ovo dobro izgleda pred halving. Pogledajte vi ovo. Znači, mi ovdje pričamo, ova narančasta linija, to vam je ljudi halving zadnjih nekoliko, zadnjih nekoliko godina. Znači, svake četiri godine imamo taj, taj Bitcoin halving i imamo to kretanje Bitcoina od halvinga do halvinga, gdje dolazimo do nekih doslovno identičnih situacija. I ovo je sad ovdje jako zanimljivo što bi mi mogli očekivati sada pred halving, da li će se scena i ovaj puta u godinama koje su ispred nas razvijati na identičan način morate znati da situacija na tržištu nije uvijek ista ono što je bilo danas je drugačije od onog što je bilo prije pet mjeseci, a kamoli toliko godina. Međutim, evo Bitcoin godinama već od prvog halvinga, drugog halvinga, trećeg halvinga prema četvrtom uvijek se ponaša identično. Da li ćemo sada upasti u tu neku, u tu, u tu neku zonu od 36 do, do nekih 50 tisuća gore a, do, do, kraja, do kraja ove godine, do, do početka halvinga, što, što bi već kreiralo jednu veliku euforiju na kripto sceni, na kripto tržištu i, i da odemo sada i sa ove cijene, vidjeli se sad na 25 što se već događa. Sad. Zamislite mi probimo 35-40 tisuća i ulazimo u, u kraj godine dočekujemo taj halving i onda iza halvinga vidjeli ste i sami što se događa a, nekoliko mjeseci nakon halvinga. Uvijek su se događale spektakularne stvari i zato je meni puno zanimljivije pratiti situaciju oko, oko Altova, ne toliko oko Bitcoina. Bitcoin će, Bitcoin će svoje odraditi. Pazite ljudi, vi morate znati, nisam planirao to ovu tablu, međutim jednu, jednu kratku samo stvar ću vam reći. Vidjeli ste sad što se događa sa Altovima u, u, u posljednjih mjesec, mjesec i pol dana ili, ili neki Altovi samo od 11. mjeseca, znači do, do, dok je, dok je Bitcoin dok ovdje je Bitcoin, dok je Bitcoin otišao sa ovih 16.000 na, na 25k, znači sa 16k na 25k, vi ste vidjeli da su neki išli i puta 3, puta 2, 80%, 100%, 500%, vidjeli ste što se događa sa pravim altovima koje, koje, ste, koje smo svi zajedno kupovali u krajem 10. u 11. mjesecu, u 12. mjesecu. A sad vi zamislite, Uh, pred halving i cijelu ovu priču, ako taj Bitcoin ode sad sa ovih 25k, ako napravi samo x2 i kad probije tih 50, što će se tek sa onda sa drugim stvarima događati ovdje. Mi smo ovdje pričali o rastu Bitcoina sa 16 na 25, to je nekih 55, ne znam točno sad, 55-60%. A što kad napravi još više? Što kad napravi x2? Mi pričamo kad će Bitcoin na 100 tisuća. Kad Bitcoin sa 25 ode na 50, Altovi će, će stvarati nove milijunaše. I zato je važno staviti fokus na prave Altove također, ali ne ali ne izignorirati Bitcoin. Ponovit ću sto puta. kogod vam to kaže uh, tvrdim da laže da treba izignorirati Bitcoin. Omjer ulaganja u Bitcoin uvijek, po mom osobnom mišljenju, treba biti barem 20% od vaših investicija. Ako mislite da vam je to puno, stavite i 2% ako treba, ali nemojte ga ni pošto izignorirati. Neće vas učiniti bogatašem, ali će vas ti postupci dovesti do toga da Bitcoin povuče sve ostale. Tako da, ako 500 dolara ulažete u kripto, stavite 480 u što god želite, a samo 20 dolara stavite u Bitcoin, ispoštujte ga. Ali to smo već prošli, nećemo se ponavljati više da ne ponavljam kao papagaj. Idemo mi na sljedeće teme. Ne znam da li se sjećate Krakena koji je, a, koji je, nedavno ispunio krivo, odnosno ne, nisu imali ispunjen jedan formular i kad su prijavljivali da, da žele raditi staking itd. i tako dalje i SEC je iskopao taj podatak da Kraken nije predao formular i zbog toga su ih kaznili, a, zbog toga su ih kaznili sa 40 40 milijuna dolara. Cijela kripto zajednica je pumpana sa vijestima da su mjenjačnice loše, da mjenjačnice rade krivo, da je Kraken kažnjen, da su platili tu veliku kaznu, veliku veliku kaznu od 40 milijuna dolara i tako dalje. Mi sad ovdje pričamo o tome da je Credit Suisse će dobiti 50 50 50 milijardi dolara po posudbe po pomoći da spase banku, je tako? Međutim, mislim da će vam rijetko ko pokazati ovaj ovdje podatak kad pričamo o banci Credit Suisse. Ova banka je do sada platila 11 milijardi i 427 milijona dolara kazni. Ovo su njihove kazne do sada za sva živa kršenja zakona, kršenje pravila, za obilaženje pravila i tako dalje. 52 puta, ukupno. 52 puta. Ima tu kazni za korupciju, za izbjegavanje ekonomskih sankcija za porezne prevare, za... Znači, ova banka, Credit Suisse, je jedna od najcinjenih banaka u europi najvećih, jel tako? Giganti. 52 puta 11 milijardi dolara. I sad vi s jedne strane stavite 11 milijardi dolara, a s druge strane ovdje negdje 40 miliona koje je platio Kraken, jer pazi ti to kaže SEC nije ispunio neki formular. I kripto, kripto je problem, kriptovalute su problem, kriptomjenjašnice su problem, to sve treba regulirati, to je sve jedna velika prevara. Vjerujte bankama, kažu oni. Vjerujte bankama. Nevjerojatno. Ovo mi je... Ovo mi je spektakularan podatak. Znači, ovo sam morao podijeliti s vama. Idemo dalje. Što ima u Singapuru? Kad neko kaže Singapur, uh, onda imam, imate osjećaj u glavi, kako je percepcija nekad nevjerojatna. Meni kad, kad bi neko spomenuo Singapur, uh, ja sam mislio to je zemlja od ono 50-60 miliona ljudi. A kad bi mi neko spomenuo Nigeriju, mislio bi ono zemlja od par miliona ljudi, neka mala afrička zemlja. A Singapur u biti ima 5 miliona ljudi samo. Dok ta, recimo, Nigerija ima stotine miliona ljudi. Međutim, Singapur je interesantan ne meni toliko po, po broju ljudi, nego zbog kompanija koje su tamo uh, na, u tom dijelu svijeta, uh, sve više kompanija će ulagati novac u Bitcoin, tako da mi je interesantan podatak da je Coinbase za sve u Singapuru stavio da ukidaju naknadu za stavljanje novca na Coinbase. Znači ako ste vi korporacija, želite staviti 100 miliona dolara na Coinbase, vaša naknada će biti nula, izvoli kupuj. Nećemo ti uzeti lovu u fazi kad stavljaš lovu na mjenjačnice. Nećemo ti uzeti nikakav postotak. Tako da to je dobro. Sljedeća tema je opet Bitcoin. Kada će Bitcoin otići na 100.000 dolara? Bila je anketa 55% ljudi misli da je tek 2025. godine da to možemo očekivati. To se veže na onu moju temu sa početka, pa nećemo više o tome. Kredit svi smo spomenuli tih 50 milijardi da će uzeti. Međutim, podaci iz Amerike govore da će Fed vjerojatno bankama posuditi dodatna 2 trilijuna dolara da spase banke, da se spase likvidnosti, da se spase sve, svi ti giganti. Lude brojke, je tako? Sve pet, samo neka oni spa, spašavaju da mogu ako mogu i kad mogu i međutim neko moje mišljenje mog oca vašeg djeda i tako dalje njih je te, teško je ne preobratiti nego teško je njima reći ej, gledaj postoje Bitcoin banke su loše oni su odgojeni u tom tradicionalnom sustavu za njih su banke majka za njih je večernji dnevnik u 8 sati majka za njih su emisije u 9 dev, večer kad dolaze političari a, polazna točka za donošenje vlastitog mišljenja i to je to i mi te ljude ne možemo mijenjati. Ne možemo mi, koliko god mi bili mladi, koliko god mi gledali ovako, jednostavno, oni su takvi i to je to. Međutim, znate što? Dolaze nove generacije i to je ono što niko ne može zaustaviti. Činjenica recimo da je jedan klinac koji sada ima 17 godina recimo, 17 godina, kad bude punio svoju 23. godinu, mi ćemo ulaziti u onaj idući halving. Znači, ne sad ovaj, nego onaj tamo idući. I taj klinac tada treba donositi odluke ili bitcoin ili banke. Znači, treba se samo vezati se, opustiti se i uživati u vožnji i mislim da će sve doći na svoje, nema nikakvih problema. Idemo dalje, uh, jako zanimljiv uh, na Twitteru jedan upis sam naišao. Kaže čovjek da mi je neko ovo rekao prije, uh, prije 12 mjeseci. Evo pogledo, pogledajte okre. Okay. FTX kolaps. Luna ide na 0 dolara. 3 euro capital, block fee, Celsius znači, uh, USDC, the peg, uh, interest rates rise to 4.5%, uh, velike banke, kolaps, uh, sek da će napasti kripto i uz sve ove vijesti, uz sve ove vijesti da će Bitcoin i dalje biti oko 24.000 tisuća dolara, kaže ja vam ne bi vjerovao. Idemo dalje. Floki, Mjenja, floki, <laughs> kupujete li vi floki? Ja ne kupujem. Međutim, velik broj vas kupuje, velik broj vas investira i ovakve stvari, tako da jedna dobra vijeza Floki mjenjašnica Bitpanda koja ima inače 4 milijuna korisnika, 17. ovoga, znači 17.3. danas je 16. u trenutku ovog videa, znači to je sutra. Kad si u kriptu ne znaš uopće koji dan, Ove, sutra znači ulistava Floki, tako da je to super vijest. E, kad si u kriptu ne znaš koji je dan, kažu ljudi koji su u kriptu ne spavaju. Oni čekaju, oni čekaju jednim otvorenim okom. Sam, pred sam kraj, naravno, još jedan puta ću vam svima reći hvala vam ljudi najljepše svima. Kripto istraga do nedjelje pred naružbe u ponedjeljak u cijeli svijet kreće isporuka. Ako želite, sve vam je jasno, link vam je u opisu ovog videa. Kad ukomponirate ovu knjigu, sa svim videima iz onoje rubrike za članove, pogotovo kad povežete sve konce, mislim da ćete raditi velike stvari za sebe, za svoj život u sljedećem bulranu, a za bulran se treba spremiti i vući poteze prije bulrana, kad krene, onda je gotovo, tad ulaze FOMO ulagači, nemojte biti FOMO ulagači, idite korak po korak, vidimo se u sljedećem video.